vjerojatno ste čuli za njih. Jedna je od najpoznatijih nagrada, Američka nagrada Akademije filmskih umjetnosti i znanja. Zašto smo baš ovo odabrali? Zato što se i neka hrvatska imena spominju među nominiranima. To nas je potaklo da napravimo ovaj plakat. Plakat je rađen od tubi koja predstavlja filmsku vrpcu. Pa da predstavimo Oskarovce i nominirane. 1962. godine animirani film Surogat redatelja Dušana Vukotića, koji je prvi neamerički animirani film koji je primio nagradu. Film je moderno animiran i jednostavan. Jednostavna priča o trokutastom liku koji napuše sve što mu treba i otpuše kad mu ne treba, pa tako i sam sebe ispuše. Branko Lustig, koji je 2 puta primio Oskara za američke filmove Schindlerova lista 1993. godine. Film koji prikazuje istinitu priču tijekom Drugog svjetskog rata, kako je Oskar Schindler spasio živote. Gladiator 2000. godine, film o starom Rimu koji prati priču generala Maximusa, kojemu je misija osvetiti se za smrt obitelji. Nedavno nominiran kratkomontažni igrani film Čovjek koji nije mogao šutjeti 2024. godine redatelja Nebojše Sljepčevića, koji je prvi hrvatski film nominiran nakon osamostaljenja Hrvatske. Film prikazuje vlak koji odvodi nevine civile, te jedan od putnika koji im se suprotstavio ne vraća se nazad.